Dobro se osjećam. Naravno da sam zaželio nogometa i u ovom periodu kad nisam igrao, sigurno da patite i razumijem tezu koja kaže da je puno teže gledati sa strane nego dok si unutra. I sigurno da je bilo dosta živciranja i dosta nervoze, ali nekad ti dosta i donese kad gledaš utakmicu sa strane, primijete se neke stvari koje se ne primijete iznutra i vjerujem da ćemo izaći još jači iz ovog perioda i ovo je jedna velika škola za sve nas. Koliko je teško u Dinamu igrati pod stalnim pritiskom da će trener biti smijenjen, da će se dogoditi neka teška drama? Koliko je to vama teško u učionici? Pa mislim da je to više pitanje za trenera, koliko je teško njemu pritisak, što mora biti. Mi smo svjesni da smo u Dinamu i svjesni smo da moramo igrati pod pritiskom i to je normalno. I od nas se puno očekuje i kritike ili novinarske ili trenerske ili od prijatelja, nebitno. Su stvari s kojima se treba nositi. I ako želiš biti igrač Dinama, ako želiš igrati na visokom nivou, bez obzira na sve predispozicije koje imaš nogometne, trebaš imati glavu koja zna izdržati takav tip pressinga. Kako ste doživjeli ovu završnicu kvalifikacije reprezentacije koju ste isto morali odgledati? Pa čak i malo mirnije nego što sam mislio da će biti poslije nakon listopada. Sigurno da smo svjesni svega što nismo dobro napravili u 10. mjesecu na dvije utakmice, ali su momci tako dobro izgledali i sam uvjereno i sigurno, bez obzira što može rezultatski, to mislite da je trebalo biti uvjerljivije i ovako i onako. Momci su odigrali stvarno dvije odlične utakmice i odradili ono što se od njih tražilo i naravno da se seljamo, očekujemo po europskom prvenstvu. Pa evo već četvrta utakmica, praktički 3 mjeseca, poznajemo se već, jako ćemo vjerati, jer imamo opet gledati video i analizu svega onoga što trebamo i možemo bolje ostati u odnosu na prošle utakmice. Ali svaka utakmica, novo dokazivanje, svjesni smo svega što smo propustili u tom natjecanju i sigurno da trebamo pokazati sve ono što je falilo u posljednje 2-3 kola. Već posljednjih godina je sigurno da jedan motiv više, neću reći manjim reprezentacijama, ali slabije rangiranim reprezentacijama, da igra kod Hrvatske. Hrvatska reprezentacija se ustavila u samom vrhu i sigurno da jedan nivo koji smo do sada maltene stvorili, generacija prije mene čak, ja sam tek novi, to je jedan nivo koji moramo držati i trebamo držati reputaciju hrvatske reprezentacije i bez obzira na ždrije koji nikad nisam gledao i nikad nisam ni priželjkivo nikoga, ni nadao se izbjeći nekoga. Kompetitivna sam osoba i mislim da smo svi pokazali na kojem nivou možemo igrati, šta možemo i tko god da dođe nećemo biti lagani. Je li pomoćeno vam Hajduk godine? Dvije utakmice manje, može biti ovako, može biti onako. Kad se kompletira prvenstvo sigurno ćemo znati više, ali sve je moguće, zašto ne. Ali mislim da smo prekvalitetna ekipa i mislim da smo preozbiljna ekipa koja ima iskustvo i osvajanja prvenstva i znamo kako se to radi i nadam se da ćemo s vremenom, iskreno mislim da se dižemo, da ćemo s vremenom pokazati zašto smo svih ovih godina to radili i zašto ćemo to napraviti ove godine. Dodao da se prisjetite malo te akcije, kako je tekla, a onda nastavno i kako vam se čini predstava, koji je povod bilo za utakmicu? Pa, presjekli smo Luku na sredini, pa je Luka prebacio za Niksija koji je dodao Orša koji je povukao loptu 30 metara, navukao igrača još jednom na sebe i ostao povratno. Bogu hvala, ja pogodio Marquinhosa tamo gdje je trebalo i lopta je prevarila Alissona i ostalo sve znate. Što se tiče predstave, ne znam, ne mogu reći znam koliko predstavi, znam koliko i vi, znam tematiku i poštujem jako, sigurno da je najbitnije što je sam vid rekao, jako puno nezajedništva, jako puno, recimo to tako, malo je ovih tema koje nas zbližuju, što je reprezentacija jedna od njih i jedino na koga možemo utjecati su mlađi, jer
ne mogu ja utjecati na novinare, niti novinari mogu utjecati na mene. Možemo utjecati jedino na mlađe generacije i pokušati ih odgojiti u najboljem mogućem smjeru, recimo za tako, gdje neće biti, vjerujem, mjesta mržnje ni ničemu drugom. Nadam se. Jesi li, Bruno, na 100% i kako gledaš taj svoj proces oporavka i jel sad misliš da se možda požurio taj povratak na teren, pa... Pa gledajte, odigrao sam jedno, pa sigurno 30-ak utakmica u Dinamu, gdje su mi rekli da ne igram, a sam ja rekao da mogu. I normalno da u svoj toj želji da pomognem, da dam sve od sebe, da izađem na teren, nekad i pretjeram i u ove dva slučaja sam, čak pogotovo u prvom, ali u drugom, i to je isključivo moja greška, bez obzira, dosta je situacija bilo koje su bile na knapu, može, ne može, i preuzmem odgovornost na sebe. I bez obzira što ste vi puno pisali svi kako može doktorska služba dozvoliti ili ovako ili onako, nagledao sam se situacija svojih i suigrača, što u reprezentaciji, što u Dinamu, što i vani. Dok sam igrao, dosta puta nisi, po svim parametrima nisi spreman, ali glava, srce žele i u dosta slučajeva ispade jako dobro. Ali nekad kad ispadne negativno, traže se krivci, pa evo imate jednoga ispred sebe, jedini koji je kriv, zato sam ja.